Dragi ljudi, dragi Pride, dragi Prideizani, drage Prideizanke, Zagreb Pride vas voli, Zagreb Pride je ovdje još jednom 20. put zaredom. Dvadeseta povorka ponosa LGBTIQ zajednice. Osoba iz svih naših duginih obitelji koračala je danas 20. put zaredom ulicama našega grada. Održali smo i ostvarili i imamo našu zajednicu. Tu smo i nikud ne idemo. Dok cilaju 20. put Pride prolazi. I prolazit će svake godine, jer Pride zauvijek! Transrodne, interspolne, nebinarne, rodno varijante, aseksualne, panseksualne, biseksualne i queer osobe, gejevi i lezbijke. 29. lipnja 2002. godine iskorakom kontra predrasuda, uzdignute glave, koračali smo svjesni svog ljudskog dostojanstva i građanskih prava. Tog smo dana prvim hrvatskim Prideom izašli zauvijek iz tišine i prestali biti nevidljivi. Od tada više nismo vreće za iživljavanje i klaunovi za ismijavanje. Od tada pa do ovog trenutka odlučno, zajedno u drugarstvu i solidarnosti, pružamo otpor heteroseksizmu, patrijarhatu, političkom i uličnom fašizmu, nasilju, mržnji i diskriminaciji. Borimo se već 2 desetljeća za društvo ravnopravnosti, društvo prihvaćanja i društvo jednakosti svih seksualnih i rodnih identiteta, svih oblika obitelji i zajedništva. Naših 20 Prideova proširilo je prostore slobode za LGBTIQ zajednicu, ali i mnogo više od toga. Naših 20 Prideova učinili su naš grad i našu republiku boljim, demokratičnijim i radosnijim mjestom za život svih građanki i građana. Šireći prostore naše slobode, učinili smo slobodnim čitavo društvo. U Zagrebu se osjeća novi uzlet u kojem želimo i možemo sudjelovati.
Našim gradom kolja neka bolja i pravednija energija. Ali bez obzira na to tko obnaša vlast, mi ćemo nastaviti zahtijevati svoja prava i tražiti da se obećanja pretoče u konkretna djela. LGBTIQ zajednica jest postala snažan, odgovoran i samosvjestan dio naše zemlje, ali naše borbe još nisu završene. Naš ustav i zakoni još uvijek nas potpuno i pravedno ne uključuju. Naše ulice, trgovi još uvijek nisu slobodni od mržnje. Nismo zaboravili i nikada nećemo zaboraviti žrtve homofobnog i fašističkog divljanja ove i svih zadnjih 20 godina. I dan danas nas vrebaju nasilnici i hulje što svoju izgubljenu moć pokušavaju vratiti preko naših leđa. Što će operativnog mižu po marginama parlamenta, društvenim mrežama i u sjenama gradskih parkova. No ovo više nije svijet prepušten njima na milost i nemilost, niti će to više ikada biti. Danas se čak i u našim krugovima javljaju petokolonaške transfobne demagoginje i kojekakvi redikuli. Ali nitko od njih neće doživjeti taj dan kad će se naša zajednica odreći svojih nebinarnih i trans sestara i braće. Ovo je 20 godina LGBTIQ zajednice koja se udruženom snagom drugarstva i solidarnosti izborila za slobode i prava koje danas uživamo. Za pravo na vidljivost u javnosti i na sudjelovanje u političkom, kulturnom i društvenom životu. Za slobodu okupljanja, lišenju prijetnji i nasilja. Za zabranu diskriminacije na temelju seksualne orijentacije, rodnog identiteta i rodnog izražavanja. Za kažnjavanje zločina iz mržnje. Za promjenu oznake spola i pravo na život u svom rodnom identitetu. Za životno partnerstvo, za obiteljski život, za partnersku skrb, za pravo na udomljavanje. Ovo je naše 20 Prideova. Ponosni smo na sve naše saveznice i saveznike, na zdravstvene radnice i radnike, odvjetnice, zagovarateljice, političarke i političare, te sveučilištarce. Na sve one koji su nam u proteklih 20 godina pomagali da se osjećamo dobrodošlo u prostorima kojih smo se bojali jer su nekoć služili našem progonu i kažnjavanju. Ponosne smo na sve one koji su stali uz nas kada su nas vrijeđali i tukli, na sve one koji su vodili pravne bitke pred arogantnim institucijama, na sve one koji su nam pomagali da imamo prilagođenu zdravstvenu skrb bez praznovjernog moraliziranja i na sve one koji su se u školama te na fakultetima borile protiv svakog fundamentalističkog šarlatanstva. Ponosni smo na naše kolegice i kolege koji su nam čuvali leđa kad su nam prijetile homofobije i transfobije na radnom mjestu. Ponosni smo na one članice i članove naših obitelji koji su u teškim trenucima zanemarili pritisak okoline i pokazali da je jedina istinska obiteljska vrijednost bezuvjetno prihvaćanje. A najviše od svega, ponosne smo na sve nas, na cijelu našu zajednicu, na sve queer osobe ove zemlje. Ne samo jer smo unatoč brojnim preprekama osigurali kontinuitet povorke, već zato što živimo uzdignutih glava, hrabro, solidarno i potpuno. Ponosne smo na svu našu omladinu koja iskreno i otvoreno živi svoje queer živote. Ponosni smo na naše filmašice i filmaše, književnike i književnice, sve naše dizajnerice i dizajnere, plesačice i plesače, sve naše kreativke i kreativce koji stvaraju subverzivnu i angažiranu queer umjetnost, na sve naše novinarke i novinare koji queer temama pristupaju empatično i obavješteno, na sve naše LGBTQ radnike i radnice koji osiguravaju zdravlje i hranu, znanje i napredak, pomoć svake vrste i brigu bez koje bi ovo društvo da nas nema bilo manje hrabro, manje lijepo i manje etično. I zato, kad nas pitaju dokle ćemo marširati, mi odgovaramo, marširat ćemo zauvijek! Pride i
gradonačelnik. Ovim putem pozdravljam poštovanog gradonačelnika, dragog Tomislava. Naša borba i zalaganje, svi naši Prideovi i prosvjedi nisu samo proširili prostore slobode za nas, LGBT zajednicu, već su Zagreb učinili boljim mjestom za život svih. Gradonačelniče Tomislave, tvoje sudjelovanje danas u 20. povorci ponosa još je jedan mali korak u tom smjeru. Prvi puta da i gradonačelnik grada Zagreba korača zajedno sa svojom LGBTQ zajednicom. Ali Pride je naš dan. Cijele naše zajednice. Danas smo mi najvažniji i najvažniji. Ormar je za odjeću, a ne za ljude, ponavljali smo godinama i pokazalo se da smo bili u pravu. Jer ove godine su u vijećima mjesnih odbora, u vijećima gradskih četvrti i u gradsku skupštinu izabrani brojni, ni sam ih više ne znam pobrojat, predstavnici našeg LGBT naroda. Pozdravimo zato neke, ne sve, neke, jer nisu svi mogli očito biti danas s nama, izabrane gradske narodne skupštinare i skupštinarke, vijećnike i vijećnice, ljude koje nas predstavljaju, ali od kojih očekujemo da sva ona predivna obećanja pretoče u konkretna djela. Neki od njih znate, bili su prajdizani, prajdizanke, neki od nas su s nama koračali, neki su ovdje prvi put. Pozdravljam vas u ime vijećnica i vijećnika, out vijećnica i vijećnika platformi Zagreb je naš i možemo. Vrijeme je za out političare i političarke na svim razinama vlasti. Pride zauvijek!